Hrvatska je danas zarobljena država. Država koju su naši branitelji stvarali u krvi je ukradena i moramo je vratiti svakom od vas. Korupcija ubija nadu, a ta ubijena nada u kombinaciji s niskim plaćama iseljava Hrvate, dok vladajući tu katastrofu rješavaju uvozom migranata, što dodatno snižava plaće i tjera naš narod iz domovine. Danas, u ovom presudnom trenutku za Hrvatsku, objavljujem svoju kandidaturu za premijera i želim te na svojoj strani. Od svojih političkih početaka do danas, tajkuni, moćnici i korumpirane strukture bili su moja meta, a ja njihova. Jer sam za pravdu i slobodu, jer sam za Hrvatsku. Naša Hrvatska može biti slobodna samo ako je samosvjesna i suverena, ako čuva svoju kulturu, identitet, svoje ljude i svoje običaje. Oni koji pričaju o slobodi, a istovremeno preziru hrvatstvo, zagovaraju uništenje obitelji i podržavaju masovnu imigraciju, nisu za slobodu. Oni samo žele da jednu tamnicu zamijenimo drugom, a da oni budu naši novi tamničari. Kao kandidat za premijera nudim ti ove političke ciljeve. Kada oslobodimo naše institucije, pravdi će biti privedeni svi oni koji svojim lopovlukom uništavaju budućnost naše domovine. Građani trebaju moći živjeti od svoga rada. Pošteno plaćena radna mjesta će zadržati mlade u Hrvatskoj. Tu predanost poreznom rasterećenju dokazali smo u Sinju, gdje je porez na dohodak najniži mogući, uz najsnažnije demografske mjere u Hrvatskoj. Čim preuzmemo odgovornost za Hrvatsku, ograničit ćemo uvoz strane radne snage i tako zaštititi poslove i plaće hrvatskog čovjeka. Zaštitit ćemo hrvatsku obitelj, uvest ćemo jedinstveni dječji doplatak i razne olakšice kako bi potaknuli demografsku obnovu Hrvatske. Posebna pozornost će biti i na stambenom zbrinjavanju mladih i naših obitelji. Svu svoju energiju usmjerit ću na povratak naše dijaspore u Hrvatsku, a prvi potez će mi biti iniciranje slanja vojske na državnu granicu, kako bi na takav način zaustavili ilegalne migracije i zaštitili sigurnost naših građana. Suprotstavit ću se snažno globalističkim tendencijama i suludoj woke ideologiji koja želi rastočiti obitelji i sve one vrijednosti koje su važne svakom Hrvatu. Biću na tvojoj strani, a ne na strani globalista i korporacija. Štitit ćemo hrvatsko selo i našu vlastitu proizvodnju i samodostatnost. Izvršit ćemo reviziju cjelokupne javne nabave našeg zdravstvenog sustava tijekom epidemije koronavirusa, jer se pod krinkom tajnosti dogodila krađa epskih razmjera. U ovoj borbi ja znam na čijoj sam strani. Na strani slobodne Hrvatske, na strani pravedne Hrvatske, na strani hrvatskih obitelji. U ovoj borbi ja sam na tvojoj strani. Svakom od vas prisežem da ću samo Hrvatsku imati na srcu, da ću samo njoj služiti i samo za njene interese raditi. Čuvat ću naš hrvatski identitet, naše obitelji kao temelj našeg nacionalnog opstanka, zdravlja i budućnosti našeg naroda. Hrvatska, kakvu sanjamo ti i ja, na dohvat je ruke. Još nas ima, još smo tu, još se borimo, još uvijek vjerujemo. Stani uz nas, nemoj da se bez tebe borim za tebe. Pridruži nam se.